moja generacija, eto, generacija Z, uzet ćemo pod navodne znake, 90% njih ima roditelje koji su, znači, odrasli, nažalost, dok je bio rat, imali su jako teško djetinjstvo i jedini način da su neki roditelji uspjeli lakše izvući svoj život jeste ako su imali fakultet, ako se mogli lako posjeti. Ko nije imao, nažalost, morao je kroz jako težak period prolaziti. I svaki roditelj koji voli svoje dijete će pokušati da to dijete ne iskusi ono što su oni iskusili. I kako će to uspjeti? Uspjet će onako kako oni nisu. Znači, idi, završi školu i bit ćeš siguran. Neće ti biti ništa. Tako da, kao i većina njih, moji roditelji su također bili takvi. I bilo je jako teško objasniti u stvari, ja sam, ono, malo sam drugačiji, malo sam ja ovako skrenuo sa strane nego normala, ali podrška roditelja u svemu što se radi s vremena na vrijeme dolazi kad ti pokažeš rezultate. Bez rezultate, kad ti pričaš šuplju priču, naravno da neće ti podržavati i da neće ti ništa razumjeti,